Poštovana obitelj našeg hrvatskog viteza i branitelja, pripadnika 102. brigade Hrvatske vojske Zdravka Fiolića, poštovani predsjedniče Skupštine grada Zagreba gospodine Mikulić, prisutni gradski vijećnici, poštovani župniče župe Svetog Jurija, veličasni Vladimir Cvetnić, poštovani ratni zapovjedniče 102. brigade Hrvatske vojske pukovniče Špeletić, prisutni pripadnici Novozagrebačke 102. brigade Hrvatske vojske, naši branitelji. Poštovani predsjedniče Vijeća gradske četvrti Novi Zagreb-Zapad, gospodine Hrkać, poštovani predsjedniče Vijeća mjesnog odbora Mala Maka, gospodine Maravić, prisutni vijećnici Vijeća gradske četvrti Novi Zagreb-Zapad i Vijeća mjesnih odbora, prisutni vatrogasci dobrovoljnog vatrogasnog društva Mala Maka. Poštovani gosti, dragi sumještani Male Make. S iznimnim ponosom i pijetetom danas ovdje u Maloj Maki otkrivamo spomen obilježje našem hrvatskom vitezu i branitelju Zdravku Fioliću uoči sutrašnjeg dana 11.7. kada je prije 24 godine braneći dostojanstvo i čast svoje domovine, hrvatskog naroda, neovisne Hrvatske države poginuo naš Zdravko na južnom bojištu dajući bespoštedno domovini ono najvrijednije što je imao svoj život. Zdravkov odaziv obrani domovine svijetli je i trajni primjer hrabrosti, požrtvovnosti, iskrenog domoljublja koje je nosilo njega i njegove kolege kada je jugokomunistička i srpska agresija bila u punom zamahu u borbi s onima koji su te 1991. godine i 1992. zvjerski palili hrvatska sela i gradove, ubijali i protjerivali hrvatske ljude s njihovih vjekovnih ognjišta i kada politička Europa nije imala razumijevanja za novorođenu demokratsku Hrvatsku. Dajući sebe kako bi obranio svoju Hrvatsku, svoj dom, zaslužio je naše najdublje poštovanje i vječnu zahvalnost. Noseći odvažnu odoru pripadnika Hrvatske vojske, vršeći svoju časnu, domoljubnu i ljudsku zadaću u pravednom, legitimnom, obrambenom i oslobodilačkom Domovinskom ratu, vaš i naš Zdravko, poštovana obitelj Fiolić, suprug, otac i brat, je istinski heroj Domovinskog rata, naš i vaš ponos. Zahvaljujući njegove žrtvi, kao i žrtvi svih hrvatskih branitelja koji su utkali svoje živote u ostvarenje tisućljetnih snova našeg naroda o Hrvatskoj državi i slobodi, mi danas imamo svoju državu, svoji smo na svome. Poštovani mještani Male Make, sjećamo se dobro našeg Zdravka, mirnog i staloženog, sposobnog i radišnog čovjeka, uvijek spremnog pomoći aktivno u šahovskom klubu, aktivno u nogometnom klubu. Svoju toplinu i ljubav prema ljudima pokazivao je prije svega svojim nesebičnim pomaganjem i radom za dobrobit našeg naselja. Upravo zbog toga, ali i njegovog duha onih koji su stvarali našu povijest i Hrvatsku državu, Zdravko je u tom teškom vremenu imao jasne spoznaje da hrvatski narod nije želio rat, da je hrvatskom narodu rat nametnut i da je u pitanju borba za opstojnost hrvatskog naroda. Ovo spomen obilježje našem poginulom branitelju Zdravku Fioliću podiže Vijeće gradske četvrti Novi Zagreb-Zapad. Koristim prilikom zahvaliti se svim vijećnicima koji su pomogli u realizaciji naše inicijative. Posebno se zahvaljujem djelatnicima službe mjesne samouprave gradske četvrti Novi Zagreb-Zapad koji su u 2015. gotovo cijelu godinu prikupljali razne suglasnosti nadležnih gradskih ureda. Zahvala i izvođaču na zaista lijepom spomen obilježju. Ovom prilikom iskazujem svoje najdublje poštovanje svim braniteljima, pripadnicima 102. brigade Hrvatske vojske, poginulim i ranjenim, njihovim obiteljima, jer vaš gubitak je prevelik i nenadoknadiv. Zahvalnost koju dugujemo našem Zdravku i svim poginulim braniteljima, njihova spomen obilježja, traže od nas da budemo uvijek spremni na odgovor onima koji pitaju dobronamjerno. Na poseban način našim mladima, koji su naša budućnost, kojima smo dužni reći, prenositi i obrazložiti cjelovitu istinu o Domovinskom ratu, o našoj povijesti. Čistu istinu o Domovinskom ratu, ne obojenu ideološkim bojama ili političkim potrebama. Govoreći o braniteljima jednom prigodom uzoriti kardinal i nadbiskup zagrebački Josip Bozanić je rekao: velikodušni muževi i žene, vi ste osigurali opstojnost hrvatskog naroda, otišli ste u rat sa kristalno čistom spremnošću na davanje života za domovinu.
Otišli ste u rat da osigurate slobodu hrvatskom narodu. Vaša je veličina u obrani, a ne u osvajanju, u služenju napačenom nam domovini. Neka je našem istinskom heroju Domovinskog rata, Zdravku Fioliću, vječna slava i hvala.